školama, odakle cure takve informacije? To je zapravo pitanje i za gospodina Turudića, državno odvjetništvo, ali je nekako simptomatično, je li, dakle u ovim svim slučajevima koje smo vidjeli, čudili smo se kad je dolazilo do ostavki tih ljudi, čudili smo se i kolegi iz Sabora koji je dao ostavku gradonačelniku, načelniku Otoka. Bili smo začuđeni, bili smo čak, ja bih rekla, začuđeni reakcijom ministra Butkovića, kojemu nije bilo čudno, je li, što direktor jedne važne državne tvrtke tako, je li, daje ostavku na svoju funkciju. Dakle, nije to nekako komentirao, niti je bio posebno uzbuđen, ali zapravo, evo, ko čeka, taj dočeka, i onda vrijeme pokaže sve svoje. Dakle, vidjeli smo, zapravo su dali ostavke da ne bi bili na svojim visokim funkcijama i nekako ugrozili sliku HDZ-a u javnosti. A ko curite, mislim, smatrate li vi da to pravo iz DORH-a ide prema HDZ-u ili pravo? Pa to je zaista pitanje. Ja mogu možda i povezati, evo, sa dolaskom gospodina Turudića. Na jedan put se događaju ovakve stvari, je li, na jedan put se visoko pozicionirani ljudi na vrijeme sklanjaju. Je li, to je ono što se svi pitamo, ne mogu uprijeti prstom u to, ali je čudna koincidencija. Dakle, to je neke stvari ovakve, ne pamtim da su se događale ranije prije dolaska gospodina Turudića. Bi trebao gospodin Turudić doći u Saboru objasniti neke stvari. Evo, čuli smo iz drugih strana kao opozicije, primjerice gospodin Grmoja na čelu odbora za pravosuđe želi tematsku sjednicu na kojoj želi dovesti Turudića da to objasni. S druge strane, evo, čuli smo od Sandre Benčić da oni žele skupljati potpise kako bi se što prije stavilo na dnevni red izvješće glavnog državnog odvjetnika, kako bi na taj način dovukli, da Turudića u sabornicu. Svakako. Da se upravo postavio ova pitanja. Svakako, ako treba dati potpise, daćemo potpise tome. Svakako, ja pozdravljam i tematsku sjednicu. Puno je pitanja na koje gospodin Turudić bi trebao dati odgovor, kome će, ako neće, najvećem predstavničkom tijelu. Još samo jedno pitanje da se nadoveže na ovo oko nekretnina. U svakom slučaju rekli ste da je taj novac nije dobro da se daje neodrživim jedinicama lokalne samouprave. Na što bi po vama se trebao konkretno primjerice, neki primjer, trošiti taj novac od poreza na nekretnine? Pa ono na što uvijek pozivam, zašto se državni, odnosno javni novac, novac svih poreznih obveznika treba trošiti, možda na neke druge neke politike priuštivog stanovanja, možda recimo jedan od prijedloga iz grada Splita po uzoru na Barcelonu, kako, zašto ljudi, uvijek je pitanje zašto ljudi ove svoje prazne nekretnine ne žele staviti na tržište, ne žele staviti u najam, pa jedan od razloga je zato što se boje se da oni koji uđu, jel, kao najmoprimci unutra, neće izaći, neće ih moći. Dakle, imat će dosta problema. Uzrok svega toga je pravna nesigurnost u našoj državi. Jel? Nemate zaštitu ni s jedne ni s druge strane. Pa recimo, jedan od prijedloga je da na neki način tu gradovi postanu posrednici, da zapravo oni upravljaju takvim fondom stanova, na neki način pružaju sigurnost vlasnicima stanova, da će njihovi stanovi zapravo i davati ih u dugoročni najam i imati dugoročne prihode, a nekakve probleme će preuzimati i rješavanje nekih problema jedinice lokalne samouprave. Ali kažem, ako se pokaže da ovih 20% u državnom budžetu se koristi na neke razvojne programe, na neke druge programe koji koriste svima nama, a ne ono na ta fiskalna izravnavanja, uopće pojam fiskalnih izravnavanja vam govori o tome da pomažete onim općinama koje same su fiskalno ili financijski neodržive. Upitno je zašto nam trebaju uopće općine, gradovi koji su financijski neodrživi, čiji prihodi, onako mali prihodi, služe za plaće načelnika administracije, dakle čisto političko uhljebljivanje, ništa drugo. O teritorijalnom ustroju govorimo već duže vremena, otkad je ova stranka i u Saboru i djeluje uopće u javnom diskursu. Ovolika količina, 556 gradova i općina, jednostavno i 20 županija je neodrživa za ovoliku zemlju.